Hvala svima što ste došli na konferenciju na kojoj ću predstaviti prijedlog Radničke fronte kojim bi se regulirao znači rad liječnika i zdravstvenih radnika u javnom i privatnom sektoru. Taj rad reguliran znači zakonom o radu kojim je dozvoljeno raditi dopunski rad 8 sati tjedno, odnosno 180 sati godišnje. Reguliran je zakonom o zdravstvenoj zaštiti člankom 157 kojim je omogućeno zdravstvenim radnicima da rade u privatnom sektoru ukoliko zadovoljavaju uvjete s obzirom na pravilnik koji potpisuje ministar u kojem su određeni kriteriji. Napomenut ću da su već u tom pravilniku kriteriji određeni na način da zdravstveni radnik mora savjesno i u potpunosti obavljati svoj posao na svojem radnom mjestu da bi uopće dobio dopusnicu da radi dopunski rad na drugom radnom mjestu. Prema tome, smatramo da navedene promjene i navedene regulacije koje dobivamo kao uputu od ministra Beroša neće promijeniti stvari. Znači, čuli smo da će se ići u analizu ministar traži podatke od svih bolnica i zdravstvenih ustanova o radnicima koji znači rade dopunski, a istovremeno rade u javnom sektoru. Osim što će to biti i administrativni uistinu trošak, nećemo ništa bitno značajnije dobiti kao informaciju. Da je zakonodavac prepoznao da je to ogromni problem, vidimo već iz tog članka 157, znači zakon o zdravstvenoj zaštiti koji tu mogućnost ograničava za ravnatelje, zamjenike ravnatelja i pomoćnike ravnatelja bolnica. Čuli smo da ministar Beroš hoće uvesti i nove kategorije kao predstavnike klinika i zavoda. Također smo iz medija dobili informaciju da je prošle godine u nacrtu zakona o zdravstvenoj zaštiti bio unesen članak 156a kojim se pokušalo ograničiti mogućnost otvaranja znači privatne prakse zdravstvenim radnicima koji rade u javnom zdravstvu po uzoru, na to ću isto napomenuti, i na zakon o radu gdje imamo takvo ograničenje, znači ograničenje tržišnog natjecanja radnika s poslodavcem i u zakonu o državnim službenicima gdje izrijekom stoji da državni službenik ima zabranu otvaranja privatnog posla, znači obrta kojim konkurira svojem poslodavcu, odnosno državi. U tom smislu naš je prijedlog, prvo, brisanje članka 157 kojim se uopće omogućava rad zdravstvenim djelatnicima koji rade u javnom sektoru da rade i u privatnom sektoru, jer smatramo da je to jedini način i najpošteniji način da se javna zdravstvena skrb osigura svima u ovom trenutku, i drugo, vraćanje tog članka 156a koji je navodno stajao u tom nacrtu zakona samo 2 dana kojim se ograničava otvaranje obrta, privatnog obrta djelatnicima, odnosno radnicima u javnoj zdravstvenoj skrbi. Da je javna zdravstvena skrb devastirana ne moram pretjerano naglašavati. Liste čekanja su samo dio problema, znači liste čekanja u nekim bolnicama 61% manje operacija je napravljeno samo u jednoj koronskoj godini, ali to nije jedini problem, postoji problem korupcije u zdravstvu gdje je sasvim jasno da liječnici u javnom zdravstvenoj ustanovi upućuju pacijente u svoju privatnu praksu i obrnuto, da liječnici koji rade u privatnoj praksi i javnoj zdravstvu upućuju znači svoje pacijente iz privatne prakse i protežiraju ih tam tim listama čekamo u javnom zdravstvu. Da se to ne može riješiti, vidimo da se ne može riješiti, jer ne može se riješiti i zbog ograničenja zakonodavnog i prava na privatnosti, jer se ne može objaviti javno popis imena liječnika koji rade u privatnoj praksi i u javnim bolnicama, pa da bi pacijenti mogli vidjeti je li to upućivanje u tu privatnu praksu koruptivna djelatnost ili nije. Prema tome, ovim se pogotovo znači promjenama koje najavljuje ministar Beroš, a bojim se da ih je najavljuje po principu ja ću pokušati, a već znam da će lobističke skupine koje su maknule i taj članak 156a djelovati u tom smjeru i apsolutno ništa se neće desiti. Imali smo i zakon o sprečavanju sukoba interesa iz kojeg su nestali isti ti predstojnici klinika i zavoda koji su trebali biti na popisu znači osoba koje potpadaju pod
Zakon o sukobu interesa, sve je jasno, lobističke skupine djeluju i lobističke skupine u liječničkom lobiju sprečavaju mogućnost da mi vratimo javno zdravstvenu zaštitu svima u Hrvatskoj. Nije zdravstvena zaštita u dobroj situaciji, to svjedoči i podatak da iako imamo preko 60 bolnica i skoro 50 znači domova zdravlja, svejedno znači HZZO ugovara sa privatnom praksom neke dodatne znači stvari i čak preko 460 milijuna kuna godišnje trošimo u tim ugovorima gdje država ugovara s privatnom praksom u kojoj rade ti isti liječnici i zdravstveni radnici koji rade u javnoj službi, znači istovremeno plaćamo dva puta jednu osobu. Također treba ipak napomenuti da su i liječničke plaće visoke, znači imamo podatak da preko 56% radnika u zdravstvu ima plaću veću od medijalne hrvatske plaće, a tu su svi radnici, znači ne samo liječnici, nego svi radnici u zdravstvu, pa je pretpostavka da su liječničke plaće daleko, znači više od hrvatskog prosjeka, tako da Radnička fronta smatra da je jedini način, uistinu pošteni način, znači da se neće točkasto izdvajati oni koji imaju pravo i koji nemaju pravo raditi u privatnom zdravstvu tih dopunski rad 8 sati tjedno, što znamo da i nije 8 sati, znači tko zna koliko rade i to inspekcija rada nije nikad utvrdila, niti su javni podaci inspekcije rada koliko se krši zapravo zakon. Mi smatramo da je ovo jedini način da se vrati javna zdravstvena usluga svima u Hrvatskoj. Evo, to bi bilo to od nas.